istinu. Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Da Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijet, nego da se svijet spasi po njemu. Nisam onaj koga čekate, onima doći uspostaviti kraljestvo. Pisano je u prorocima, svi će biti učenici Božji. Tko god čuje od Oca i pouči se, dolazi k meni. Učitelj onima koji su ustrajali u njegovim kušnjama, predaje kraljevstvo koje je nepobjedivo. Zaista ti kažem, prije nego pjeta dva put zapovem, tri put ćeš me zatajiti. Bože moj, zašto si me ostavio? Gledaj, gledaj onog u kog si vjerovala. O Isuse, došao si mi, uskrsnuo si kako si rekao. Dođi, dođi, majko.